Evo, gradonačelnik je sve rekao, ne znam što, nije mi ostavio prostora, ali prvi put sam danas u Kumanovu u nastupnom posjetu, nakon što je gradonačelnik dobio još jednu priliku i ja sam mu naravno čestitala na izvrsnoj pobjedi i poruci koju je poslao svojim sugrađanima. Naravno, Hrvatska zajednica je jedan od aspekata naše suradnje koju gradonačelnik tu tradicionalno daje podršku i sudjeluje u svim njenim aktivnostima, no međutim poznala sam gradonačelnika sa ukupnim aktivnostima između Sjeverne Makedonije i Republike Hrvatske, a vi to znate koliki je Hrvatska zagovornik europskog puta Sjeverne Makedonije i konkretan zagovornik, naravno što smo dokazali našom odlukom o otvaranju pregovora, ali i našom daljnjom snažnom podrškom u procesu nastavka europskih integracija i konačnog dobivanja datuma i sazivanja prve međuvladine konferencije. Ove godine Hrvatska i Sjeverna Makedonija obilježit će 30 godina, odnosno 30. obljetnicu uspostave diplomatskih odnosa i to će biti sjajna prilika da dalje produbimo našu suradnju, a za to postoje velike mogućnosti i potencijali i ne samo na državnom nivou, nego kao što sam rekla gradonačelniku i na nivou gradova i općina, tako da smo razgovarali i o ekonomskoj suradnji, razgovarali smo i mogućnosti uspostave ponovno, kao što je to nekada bilo, između Kumanova i Varaždina, da pokrenemo postupak da se između Kumanova i bilo nekog drugog grada, Varaždina ili to, sagledamo mogućnosti uspostave gradova prijateljstava i suradnje. Hrvatska ima velika iskustva u izvlačenju sredstava iz EU fondova i to bi bio jedan od aspekata suradnje, ali tu je i suradnja u području kulture, ekonomije, kao što sam rekla, u području zdravstva. Eto, to je, naravno, gradonačelnik mi je vrlo detaljno informirao me o situaciji u Kumanovu i zaista impresionirana sam i vašom ekonomijom i potencijalom i planovima za provedbu infrastrukturnih projekata i kao predstavnica međunarodne zajednice očekujem da će i Vlada Sjeverne Makedonije, a i međunarodna zajednica u okviru svojih mogućnosti dati podršku da gradonačelnik ispuni obećanja koja je dao svojim građanima. Hvala lijepa.